Svi mi imamo važnu ulogu u sprječavanju širenja koronavirusa u našim lokalnim zajednicama. Važno je da naša hrvatska zajednica u Australiji razumije što se događa i kako se zaštititi. Otkazana su sva okupljanja koja nisu nužna. Pubovi, teretane, crkve i druge bogomolje, dječja igrališta kao i vježbališta na otvorenome privremeno su zatvoreni. U restoranima i kafićima moguće je samo naručiti hranu i pića za van ili za dostavu. Svi bi trebali ostati kod kuće, osim ako ne idete u kupovinu osnovnih potrepština, ako vam je potrebna medicinska njega, vježbanje na svježem zraku ili ako putujete do posla ili obrazovne ustanove. Ovo je od posebne važnosti za osobe koje imaju više od 70 godina, osobe koje imaju više od 60 godina i postojeće zdravstvene probleme, osobe starosjedilačkog podrijetla, starije od 50, koje imaju postojeće zdravstvene probleme. Sve starije osobe su posebno osjetljive na virus. Kako bi spriječili širenje koronavirusa, neophodno je da se svi pridržavamo sljedećih pravila. Ostanite najmanje metar i pol udaljeni od drugih. Ne rukujte se i suzdržite se od grljenja. Zaklonite usta svojim laktom kad kašljete i kišete ili koristite maramicu koju potom odmah bacite u smeće. Redovito perite ruke sapunom. Redovito čistite površine. Ako ste bolesni, izbjegavajte sve fizičke kontakte s drugim osobama, čak i u vašem domu, i potražite medicinsku pomoć ako vam je potrebna. Upamtite, cilj ovih mjera je zaštita naše zajednice. Razmišljajte pozitivno i održavajte kontakt sa svojom obitelji i prijateljima preko telefona i društvenih mreža. Budemo li surađivali, prebrodit ćemo ovu opasnost. Pratite najnovije vijesti na radiju, televiziji i internetu, a više informacija možete potražiti na internetskim stranicama australija.gov.au ili sbs.com.au/koronavirus.